Evo danas ću vam pokazati kako se mjeri ulje u mjenjaču IMT-a 560. Znači ulje i za hidrauliku i za mjenjač isto. Evo. Ovdje ima ovaj samo. Evo vidite ovaj šaraf. Evo. Ovdje. Njega odvrnete i sipate ulje ovdje na ovaj šaraf i njega odvrnete. Sada kada je dosta ulja je dosta kada ovdje na ovaj šaraf kada na njega počne curiti, znači tu je kao neki graničnik, do njega treba doći. Ja sada stvarno ne mogu odvrtati, niti imam imbusa, a i nemam vremena. Znači ide 35 litara ulja u mjenjač i zajedno kućište diferencijala 35 litara za IMT 560. Sada ću vam pokazati i na 577 kako se mjeri, pošto je isto. Evo vidite tu mašinu, Bog otac. I kod njega je isto. Evo, tu je šaraf. Evo, taj šaraf isto kao i na 560. Eto, to bi bilo to što se tiče mijenjanja ovoga provjeravanja ulja u mjenjaču IMT 577 DV. Bog otac.